Jednog prohladnog prijepodneva, 2. siječnja 1957. godine u Veslačkoj ulici, u danas bi rekli klupskom kafiću kojem je zbog drvenog dijela nadjenuto ime Daščara, okupila se skupina igrača tadašnjeg Zagrebačkog jedinstva. Kasnije poznatijeg pod imenom Zagrebački plavi, na tradicionalnom kuhanom vinu i kuhanoj rakiji, kako bi metodom klin se klinom izbija razbili novogodišnji mamurluk. No jedan od njih, Željko Jakušić, predložio je da se umjesto na šanku nađu na igralištu i da se podijele u stare i mlade i odigraju utakmicu. Tako je bilo prvi puta 2. siječnja 1958. a tako je i 60 godina kasnije. Igraju stari i mladi Savske ulice. Bilo je to veliko zimsko doba svih onih godina. Iza 50. pa do 60. godine i preko ljeta smo mi viseli na ovim igralištima dan i noć jednostavno. Međutim, po zimi, zime su bile užasno jake. -20, -25 jednostavno. Ali gospodin Željko Jakušić se sjetio 57. godine u zimi. Dečki, a zakaj ne bi mi odšpanali jednu tekmu sad po zimi ovoga? I tak je pao taj dogovor i stvarno drugog, onda smo se dogovorili samo o datumu. Datum je bil 2. siječanj i to je započelo tak. Međutim, kasnije smo mi vidjeli, mi smo bili prvi sportaši u Europi. Otvarali smo nogometnu sezonu jer smo to poslije provjeravali. Dinamo, prva liga naša, to je sve spavalo. Vani isto nije se moglo igrati. Uglavnom, i to smo mi počeli terati tak i to je tak jednostavno krenulo, spontano. Tu gdje smo baš bili, to je bilo prostorije i restoran od nogometnog kluba Jedinstvo. I mi smo se tamo, ono, jednostavno društvo naše sastajali i unutra je to i započelo. Prve 2 godine čak nismo ovoga niti kontaktirali jednostavno. Nisu ni oni misli jednostavno kaj je to ovoga. Mi smo prvu i drugu godinu odigrali u Bakanđama, obučeni bez dresova, bez ičega jednostavno. Prvu godinu se igralo za gemišt. Ko je izgubil, moral je protivniku platiti gemišt. To je cijela fora ovoga. Drugu godinu je već bilo ovo, taj jedan popularni naš bilje nogometaž, Bosek, Slavko. On je dofural 10 litara vina i to smo mi maknuli ovoga. Da bi treću godinu prvi put ovoga ušli u restoran, klub Jedinstvo već je malo to prepoznal, pa su nas obukli u dresove, dali su nam opremu i nutra smo prvi put malo poklopali si. 62. treće sam ja u tome. Mogu reći da sam ja jedini ovoga istinski zaljubljenik, Zagrepčan, rođeni Trnjan. Počeo sam nogomet u ovom klubu Jedinstvo nekada, poslije Zagrebački plavi, bio sam dugogodišnji kapetan, 5 godina. Sa mnom su igrali igrači poput Snješka Cerina, Veljka Tuhše, koji su napravili jednu karijeru prekrasnu nogometnu. Ja sam bio jako blizu i to je to. To je vrlo interesantno i kad nekome govorimo o tome, niko ne vjeruje. Znate, i sad kada smo recimo i pitali neke ljude i počeli im objašnjavati, vele pa kad to je moguće jedna utakmica. Mi smo i registrirani sve, tako da nema za te znane problema. Nakon 5 godina, očito je, dečki su shvatili da bi ovo događanje moglo prerasti u tradiciju, te su sastavili organizacijski odbor. Interesantno je da se u prvih 10 godina nisu pisali rezultati, nego se riječi označio pobjednik, te naravno naznačeni slučajevi neriješenog rezultata. Tako se nastavilo i dalje, i nakon pola stoljeća, dakle nakon 50 godina, rezultat je bio da su mladi imali 2 pobjede više od starih. Nakon ovogodišnje 60. utakmice, rezultat je 24 pobjede mladih, 23 pobjede starih i 13 neriješenih.
U nemalom broju slučajeva, u ovih 60 godina neki su počeli igrati i za mlade, te slijedom promjena u vremenu i povećanjem sjedih vlasi pristupili starijima, a ovakvi susreti pune su lijepih, ali smiješnih trenutaka i prilika za lijepa sjećanja. Najprije sam počeo kao mladi, prvu utakmicu sam igrao za stare. I tako je tradicija bila da se nogomet igra, da su mladi oni koji nisu završili vojsku, a stari koji su završili vojsku. A danas, obzirom da je puno ovih koji su počeli na ove susrete, nema ih, pa smo proširili da nije samo uskogrudno na Savsku ulicu, tako imamo poznati igrača koji s nama nastupaju. Ali nije to bila reprezentacija ZNS-a, nego je to bila baš momčad Zagrebačkih plavi. U toj utakmici Snješko Cerin je zabio 3 prekrasna gola i tu je krenula njegova karijera i poslije toga je on postao jedan od, kako bi rekli, glavnih igrača Dinama. Moj prvi susret je bio negdje prije 25 godina. Znači, ja sam već tu jedan od starijih koji mogu reći da sam igrao i za mlade i za stare, sad u zadnjih 5 godina, da igram za stare. Znači, dok sam igrao u mlađim kategorijima, pa svaka utakmica je bila gdje nisam zabio po 2-3 gola. Sad za stare već, evo, pomalo, ipak su 60-te na leđima, ali dobro, borim se protiv ovih mladih igrača i važno je da sudjelovati, a vidit ćemo šta će se dalje dešavati. Radujem se što je, ima puno ljudi koji su umrli kad je bio Željko Jakušić, kad su stari dobivali jedno 3 utakmice za redom. To je bio meni najljepši dio, a inače karijera druga, kao 10 godina ovdje u Trnju i s Rudom Belinom sam u jedinstvu u juniorima igrao, on je prešao u Dinamo, a ja sam u Arminiju Bielefeld i kasnije kad mi sam povredio tetivu, otišao sam, kad je sve bilo opet ok, u Kanadu, u Toronto, u našu Kroaciju. Krenuo sam prije 25 godina tu igrat sa dečkima i jednostavno živim za to. Čekam kraj godine da ponovo igram. Ne? Dolazim tu od 70. godine, još dok je pokojni Željko Jakušić bio trener nam i Petar Kartušić. I došao nam je bio trener isto još u juniorima i pokojni Darko Tironi, to je naša generacija bila ovdje. Suditi ovakvu utakmicu posebna je čast. Prvu utakmicu sudila je trojka Matijević, Lazić, Brzeska, a ovaj 60. Jarec, Perić i Šakić. Ono što smo saznali, da je sudačko pitanje riješeno nasljednim pravom, te da se je važno zvati Stjepan ili ti Štef. Ja sam 25 godina u tome. Prije oko 10 godina sam bio pomoćni sudac, a kolega Galeković, pokojni nažalost, nakon toga sam ja preuzeo suđenje i to je sad 15 godina za njih ja sudim. Da. I tako to ide i sad ovi svi zezaju, veli, svaki sudac sudi do smrti svoje, veli, onda ga nasljeđuje sljedeći. Sad ja, onda iza mene, velja, i nakon moje smrti dolazi Stipe Perić. Meni je ovo 45. susret, što igrač, što sudac. Ja kao bivši nogometaš Zagrebački plavi, klub koji više ne postoji, koji je biti osnivač ovih susreta, nažalost više klub ne postoji, ali ja sam kao sudionik tih susreta od 72. godine, kada sam igrao za Zagrebačke plave za seniore, i za toga smo svake zime igrali ovakvu utakmicu. Ono je bilo svake godine, 2.1. je bio taj termin i sad smo nastavili. I sad sam to nastavio kao sudac, sam nastavio da ne prekidam tradiciju. Više ne mogu trčati kako sam mogao prije i sad sam se mahao, uzeo sam te, kako mi kažemo, mahalice kao zastavice pomoću sudca. Ovogodišnji jubilarni 60. susret odigran je po hladnom i suhom vremenu na temperaturi dobrano ispod Ništica. -6 je bilo u 11. ujutro. Početni udarac izveli su unuci Drage Bezika, a hladno vrijeme bez vjetra bilo je idealno za dobru utakmicu. Za stare su istrčali Kurs, Brugovečki, Vlahovičak, Nino Božić, Požega, Josipvak, Lukačević, Leskur, Franjo Božić, Deželić i Zotman. A ušli su još Cvenk, Medan, Rogošić, Lončarić, Uzelac, Đurović, Jurilj i Bonačić Krešić. Stare je vodio Ratimir Ličina uz pomoćnika Nježića.
Mladi su se pak suprotstavili sljedećom postavom. Vlado Horvat, Marin Fak, Perica, Drago Hođić, Rendulić, Horvatić, Mil, Damir Hadžić, Dodik i Santaj. Uz manje kilograma, ali u stanju klupu na kojoj su bili samo Bezik i Fuščević, vodio ih je Marko Horvat. Prvi dio sjajno su odigrali mladi i poveli sa 3-0 pogocima Damira Hadžića, Marina Faka i Dodiga. U drugom dijelu je trener Ličina ispretumbao momčad, mladima je ponestalo snage, a igru starih preuzeli su Lukačević i Božić, pa su u maniri Liverpoola vratili rezultat u egal na 3-3. Mladi su još na kraju dobro prošli, sa stare su pogodili Franjo Božić, Leskur i Nino Božić. Veliko iznenađenje danas bilo to što smo mi prvo polovreme bili izuzetno razočarani rezultatom. Mislim da nismo to igrom baš zavrijedili, nismo iskoristili šanse. Mladi su to dobro iskoristili i poveli 3-0 kad smo mislili da je sve gotovo. Nije bilo gotovo, mi smo malo promijenili i taktiku i preuzeli smo inicijativu. Nismo im dozvolili da ovoga izađu uopće, imali smo puno prilika i na kraju zasluženo smo izjednačili, što je opet zadovoljstvo i to vjerujem ići će i dalje. I mogu samo jedno reći da svi oni koji su bili imali su što vidjeti. Mislim da smo bili bolji prvo polovrijeme, a i nismo imali zamjenu, imali smo jednu zamjenu, zabili smo 3 gola, drugo polovrijeme su oni, pošto je 60. godišnjica, doveli su pa dosta dobre igrače, ali drugo polovrijeme nismo imali više snage, nismo zamjene imali, zabili su nam 3 gola i 3-3 neriješena 60. godišnjica. Svi sretni, svi zadovoljni. Pozvan sam danas na ovu utakmicu i oduševljen sam pristupom svih. Najljepše je ovako hakle odigrati poslije ove naporne blagdana. Skupili smo se, odradili svoje, sad ovi na starima treće poluvrijeme. Mislim da je zasluženo neriješeno, s obzirom da smo mi bili bolji prvo poluvrijeme, mlađi su bili u prvom poluvremenu superiorni, u drugom su stari, iskusni. Pričuvali snagu pa smo odigrali 3-3 i mislim da za 60 godina niko neće biti prikraćen i da ovi blagdani će se ostati u lijepom uspomenu. Vaš komentar? Moram samo reći, evo čuo sam baš stare da poluvrijeme treće će pripast njima, nažalost mladi će se truditi da ih nadvladaju i u tom dijelu utakmice. Ova utakmica ima i svoj nastavak i izvan terena, u tako omiljenom trećem poluvremenu. Taj dio susreta od prvog dana uračunat je u nadmetanje starih i mladih i traje nešto duže od samog susreta, zapravo kao dio manjeg prvenstva. Postoji i prelazni pehar koji se svake godine seli ili jednima ili drugima. Ove godine dodijeljen je svima jer održati tradiciju 60 godina za svaku pohvalu. Treće poluvreme, gledajte, je isto naša jedna ogromna tradicija. Jako dobrih ljudi. Donekle smo uvijek, da nije bilo niti trunke, nikad, to su nam se uvijek ljudi, recimo gazde od restorana, ili svi su nam se čudili, jer čak su nas bojali se primiti. Velika je, u dosu 50-60 muških, razmete. Mi smo garantirali, evo, 60. je godina, nikad ni najmanji eksces mi nismo imali. Što se ovog trećeg poluvremena tiče, evo i sami vidite da jednostavno ovo je jedno od boljih poluvremena i mogu pohvaliti Faka i Ličinu, stvarno da su ovo napravili. Ova je godina 60, ali da su ovo stvarno super napravili. To je nešto što nas zbližava i što nas čini radosnim, pogotovo što je rezultat završio ovako kako je, neizvjesnost je i dalje. Mladi vode jedan razlike, međutim mi smo sada došli u vodstvo, vodimo jer smo tu ipak iskusni nego što su oni, fino se zabavljamo. I na kraju je ipak neriješeno, iako oni vode jedan razlik, ali u trećem poluvremenu ipak smo mi kvalitetniji, jesmo iskusni i tako. Kako bi se očuvala tradicija, bitno je da dolaze mlade generacije. Ovdje očevi prenose tradiciju na sinove, a danas smo vidjeli i obitelji kod kojih su neki došli i sa unucima. Ovo je naš zalog, evo, ovo je
100 ovdje piše. Znači oni će nam omogućiti da ova tradicija se nastavi dalje i da se ne zaboravi kao eto u ovo novije vrijeme, da nema PlayStationa puno, nego da ima ovakvih pravih igrača i nogometaša. Moja prva utakmica je bila sa mojih 13 godina, to je bila 30. godišnjica. Evo sad smo dogurali do 60. Super, sad imam 43, ali zato imamo nasljednika. Danas je njemu prva utakmica. Imati privilegiju igrati ovaj susret nemaju samo stanovnici Savske i okolnih ulica. Ovaj susret igraju svi oni koji su shvatili da svojim dolaskom mogu očuvati jednu lijepu tradiciju, ali i pokazati da je ova utakmica više od igre. Ovaj susret dobije zahvaljujući Darku Drženoviću svoju monografiju povodom 50 godina. Iako je ovo jedinstveni susret, jedinstvena tradicija i u ovom slučaju, kao i mnogim drugim u ovoj našoj Hrvatskoj, zato što je to normalno, lijepo, dugoročno, bez skandala, nikada se osim malih napisa u sportskim rubrikama nije probilo i saznalo i malo šire. Možda podrška HNS-a, ZNS-a i grada Zagreba, koju su nakon više od pola stoljeća konačno zaslužili, pomogne da jedinstvena priča o klubu koji igra samo jednu utakmicu godišnje dobije zasluženo mjesto ne samo u sportskim krugovima. Ovi ljudi su čuvari onog dijela u nama koji se vole igrati. Ovi ljudi koji su to pokrenuli i oni koji to održavaju zaslužuju da im se što više ljudi pridruži na sve moguće načine. Oni koji mogu igrati neka istrče, oni koji vole nogomet, a ne mogu igrati neka dođu. A doista svi su dobrodošli pojaviti se na terenu u Veslačkoj i podsjetiti se da su na prvom mjestu ljudi. Ljudi koji se igraju, ljudi koji komuniciraju i ljudi koji se smiju. 60 godina smijeha, druženja i ljubavi prema nogometu mogu imati ljudi koji su iskreni i normalni. Možda nam svima treba više ovakvih utakmica. I u nogama i u glavi. Zato 100. utakmica nije nerealna dok postoji ovakva skupina ljudi. Kako sam obećao da ćemo do 100 godina sigurno izdržati, a imamo tradiciju, imamo unuke, može se to održati. Mnogi imaju recimo i sinove, pa sad se već uključuju i unuci polagano, tako da imamo donekle dobru perspektivu. Jer ne znam, u zadnje vrijeme nekak je to sve drugačije. Pa ljudi su malo skeptični, pa sam onda baš prije jedno dve godine, tri sam pitalo unutra dečke kad smo na kupu, pa dečki, kak se, jel bi se to možda prekinulo sad? Ma kakvi, skoro su me stukli, jednostavno veli, tu prekida nema, kad je došao do tut, onda teramo i do kraja. Znači do stotke idem. Barem do 100, pa onda budu vidjeli kako bu dalje. Sport je budućnost, zdravlje i mladost. Ništa drugo. Samo crveni! Samo crveni! Samo crveni!